Pazi scenarij. Konačno super vrtiš kup na nogama. Izvadiš konačno jednu van i onda kreće drama, onak, loviš zrak, stopalo te ne sluša, kup pada i ne uspiješ. Ja ću vam danas probati pomoć da kroz nekoliko stvarno jednostavnih i kratkih vježbi dođete do super balansa i da vam kupanje na jednoj nozi izgleda perfektno. Znači, prva stvar, zašto se dešava to što se dešava, osim činjenice da baš ne stojimo svaki dan na jednoj nozi i onak nemamo baš balans nešto razvijen. Stvar je u tome da kad jednom kreneš vaditi nogu van, obično vadiš u stranu. Onda ti tijelo ode u stranu, statika ti se pobrka, stopalo može održavati ravnotežu ovako i onako, u ovom položaju još teže i jednostavno ti ne uspije. Znači, ono što bi trebalo raditi je da nogu šalješ na iza. Najlakše je krenuti vježbati ili usporedno vježbati bez hupa i sa hupom. Za vježbice bez hupa treba ti jedna stolica, trebaš ti sam, sve što trebaš napraviti je da digneš nogu koju ćeš inače dizati iz hupa i pošalješ ju na iza. I lagano se primiti za naslon stolice. Ova druga noga neka bude malo skvrčena u koljenu i kreneš imitirati pokrete kao da vrtiš hup oko noge. Tu je bitno da nije ono bam, da se sad baciš na naslon stolice i jednako je tako bitno da ne prebaciš cijelu težinu tijela na stolicu, nego fino polako digneš nogu, povučeš ju na iza i lagano se primiš za stolicu. Ona je tu čisto reda radi da bi se osjećali sigurnije. Nakon nekoliko puta vježbe sa stolicom, kad se osjećaš onako malo sigurnije, napraviš istu stvar, ali bez ičeg za što se možeš primiti. Znači, povučeš nogu na iza, ruke staviš sa strane i kreneš raditi lagane pokrete koljenom kao da vrtiš kup oko noge. Nakon nekoliko puta ovih vježbica, uzmiš hup, odrediš neku lijepu udaljenost, baš da ne lupa u stolicu, zavrtiš hup oko nogu, izvadiš jednu, pošalješ ju na iza, opet se lagano primiš za naslon stolice i vrtiš. Kako je to u početku isto zeznuto, zbog toga što trebaš izvaditi nogu i onda prebaciti težinu tijela na razne dijelove stopala i poslati ju iza, možda isto ne bi bilo loše, dok se malo ne izvježbate, da staviš hup oko noge oko kojega misliš vrtiti, zavrtiš ovu drugu, digneš na iza i vrtiš. Pazite da vam ova stražnja noga ne bude savinuta, mora biti fino pružena, da odmah krenete pravim putem. Naravno, ove brzinske vježbice radite i na jednoj i na drugoj nozi, znači bitno je vaditi i jednu i drugu nogu i bitno je vježbati oba stopala tako da bi u svakom momentu bili spremni onak na sve. Još jedna stvar koju volim preporučiti je da ove vježbe sve i bez i sa hupom radite ne samo doma u svom dnevnom boravku ili na nekom betonu asfaltu, nego da nađete neku livadicu u nekom parku, neku neravnu podlogu na kojoj ćete isto raditi te vježbe, jer će vam se mišići puno brže i bolje i učvrstiti i naviknuti. Balans će vam biti puno bolji na nekoj, puno bolje ćete ga izvježbati na nekoj neravnoj podlozi, gdje će vam se stopalo baš boriti da vas zadrži onako u super položaju. Osim toga, vježbajte i svjesno stajanje, to će vam isto tako pomoći. Jedna zgodna vježbica koju možete raditi čak i kao dio neke meditacije je da stanete tako da su vam stopala spojena, otvorite prste u V, povučete pete za prstima, podvučete zdjelicu, pupak povučete prema kralježnici, ramena idu dole i prema van, uspravite glavu i pošaljite malo na iza. Zažmirite i osjetite da vam je težina tijela ravnomjerno raspoređena na oba stopala.
Ono što sad trebate napraviti je lagano se nagnuti u lijevu stranu bez da se i jedan dio stopala diže, samo smo prebacili težinu. U ovom slučaju na vanjski dio lijevog stopala i unutarnji dio desnog stopala. Krenete u laganom polukrugu cijelim tijelom, mali pokret prema naprijed dok vam težina nije većinom na jastučićima i prstima. Zatim idete u desno, težina se prebacuje na vanjski dio desnog stopala i unutarnji dio lijevog stopala i idete na iza, znači prebacujete težinu na pete. Napravite po 5 krugova u svaku stranu i kada ste gotovi, da naravno ako vam je u početku veliki problem imati zatvorene oči, otvorite ih, ali puno ćete bolje osjetiti cijelu stvar ako žmirite. No, uglavnom, kada ste gotovi sa tih 5 krugova, napravite još nekoliko malih krugova zamišljajući si da idete u spiralu, kružići su sve manji i manji dok ponovo ne nađete centar. Sada bi trebali još bolje osjetiti kakav je odnos vašeg tijela i stopala, odnosno težinu pravilno raspoređenu na ova stopala. To je to, nemojte odustati ako je neko uspio prije tebe, to znači da to sigurno možeš i ti. Proces je malo duži, ali kad jednom uspiješ, osjećaj je stvarno fantastičan. Sretno kupanje i onak, bok.